Dakle, to je to, kaže Toni Zini. Jest koliko ona zna. O roditeljima ne razmišlja baš previše. Ne muče noćne more u kojima se pojavljuje otac s jednom polovicom glave raznesene metkom i želio je nešto reći. Ili majka, čiji mokri skuti ostavljaju trag slane vode, a kosa je poput algi visi preko lica. Ona pomišlja da bi takve noćne more možda trebala imati, ali ih nema. Studiji povijesti očeličio ju je što se tiče nasilne smrti. Stekla je čvrst oklop. Još uvijek čuvaš pepeo, kaže Zinija, majčin pepeo. Da, na polici s džemperima, kaže Toni. Ti si strahobalno stvorenjce, kaže Zinija u smijehu. Toni to prima kao kompliment. Zinija je to već rekla kad joj je Toni pokazala svoje bilježnice s opisima bitaka i tablicama gubitaka u ljudstvu. Što još čuvaš? Pištolj? Ali onda se uozbiljuje. S mjesta se trebaš riješiti tog pepela. On znači nesreću, on će te ureći. Ovo sad je sasvim novo Zinijino lice. Ona je praznovjerna. To ni takvo što nije ni slutila, pa se njezino visoko mišljenje o Ziniji na trunčicu snizuje. To je najobičniji stari pepeo, kaže. Znaš dobro da nije istina, kaže Zinija, znaš da nije. Čuvaj ga, pa će ona i dalje imati moć nad tobom. Tako sutradan u sumrak njih dvije odlaze skelom na otok. Prosinac je i puše oštar vjetar, ali na jezeru još nema leda, pa skela i dalje vozi. Na pola puta Toni baca kapsulu s majčinim pepelom preko stražnjeg dijela skele u tamnu, uzburkanu vodu. Nije to nešto što bi ona učinila sama od sebe, već samo da ugodi Ziniji. Počivala u miru, kaže Zinija. Ne zvuči baš uvjereno. Što je još gore, metalna kapsula ne tone. Ona pluta, poskakuje u brazdi za skelom. Toni shvaća da ju je trebalo otvoriti i istresti sadržaj. Da ima pušku, mogla bi je probušiti na nekoliko mjesta, kad bi znala pucati. Prosinac postaje iz dana u dan sve mračniji. Iz ulica niče sve više božićnih šljokica. Limeni duhači vojske spasa pjevaju crkvene pjesme. Zvone zvoncima, tresu limenkom za novac. Usamljenost se razmahuje usporedo sa zapusima snijega. Djevojke iz Meklang hola odlaze svaka svojoj obitelji, svojoj kući, u toplinu doma svog, a Toni ostaje. Ostajala je i prije, no ovaj put je bolje. Ovaj put ne osjeća hladnoću u trbuhu, jer je tu Zinija i njezino ruganje koje čovjeku diže moral. Božić je gadarija, kaže. Jebeš Božić, to je tako buržoaski. Pa se Toni ponovno osjeća dobro i priča Zini o prijeporu oko datuma Kristova rođenja iz mračnog srednjeg vijeka i kako su odrasli ljudi bili pripravni jedni druge radi toga ubijati, e da bi se točno datirao mir na zemlji, dobra volja među ljudima. I Zinija se smije. Tvoja glava je prava kartoteka, kaže. Hajdemo jesti, nešto ću nam napraviti. A Toni zadovoljno sjedi za stolom u Zinijinoj kuhinji i promatra kako ona odmjerava i miksa i miješa kuhačom. Gdje je u svemu tomu vest? Toni ga se odrekla jer kako bi se uopće mogla natjecati sa Zinijom? A čak ako bi se i mogla, ne bi ni pomišljala. Takvo što bilo bi nečasno. Zinija je njena prijateljica. Njena najbolja prijateljica. Jedina njena prijateljica, ako pravo razmisli. Toni ne običava imati prijateljice. A možda se radi o nečem drugom. Možda između njih dvije nema mjesta iza vesta. Previše su bliska. Tako sada postoje Zinija, Toni i Zinija i vest. Ali nikakvi vest i Toni. Ponekad svi troje zajedno. Toni odlazi sa Zinijom i Vestom u njihov stan. To je novi stan kamo su se preselili nakon što su prijašnji obojili u crno. Novi stan nije nov, nego otrcan, jeftin i u raspadanju, iznad dućana u zgradi bez lifta u istočnom dijelu Queen Streeta. Tu su dugačka dnevna soba s jednim prozorom, čija okna zveče kad god prođe tramvaj.
Velika nekonvencionalna kuhinja s narančastim tapetama iz kojih vise niti, plavim drvenim stolom kojem se raspucala boja i 4 rasparena stolca, te spavača soba gdje Zinja i Vest spavaju na zajedničkom madracu na podu. Zinja je napravila kajganu i jaku, fantastičnu kavu, a Vest im svira lutnju. On stvarno ima lutnju, ispostavlja se. Sjedi na jastuku na podu, dugačke noge savio je u koljenima i strše mu kao stražnje noge skakavca. Spretno prebire po glazbalu i pjeva jednu staru baladu. Široka je voda, ne mogu je prijeći. Za prelet bi trebala mi krila dva. Lađu mi sagradi, al nosit ću tek dvoje i veslat ćemo skupa, moja ljubav i ja. Postoji i irska verzija, pripominje, s lađarem. On zapravo pjeva Zini, to ni tu uopće nije važna. Zaljubljen je u Ziniju preko ušiju. Zini je to kazala Toni, a i posve je očito. Zini osjećaj prema Vestu za cijelo su isti takvi. Ona ga hvali, uzdiže u nebesa, miluje očima. Tako je nježan, ispričala je Toni u skavu, tako pažljiv, sasvim drugačiji od većine muškaraca, slinavih zvijeri. Nju on cijeni zbog pravih stvari, obožava je. Ima veliku sreću što je našla tako dragog muškarca. Naravno da je i na poslu sjajan. Na poslu, razmišlja Toni, kakvom poslu? Treba joj cijela minuta da shvati. Sve dosad nije bila u društvu zaljubljenog para. Osjeća se kao mala beskućnica, u dronjcima, promrzla, koja pritiskuje nos uz rasvjetljeni izlog. Izlog dućana s igračkama, izlog slastičarnice s raskošnim tortama i ukrašenim kolačima. Ulazi joj priječi siromaštvo. Sve je to za druge ljude. Njoj ništa. No, kao da je i Zinija toga svjesna, da Toni nema partnera, da je puna bespomoćne čežnje i nastoji to ublažiti. Veoma je obzirna. Odvlači pažnju, glumata, veselo govori o nečem drugom. Recepti, prečaci, trikovi, krivine. Ona nije za ludu živjela kao vrag u malo vode. Prikupila je obilatu zalihu korisnih vještina. Tajna kajgane, na primjer, leži u krasuljici i vlascu. Ona ima nekoliko lonaca začinskog bilja na prozoru i malo vode kao dodatku i plamenu koji ne smije biti prejak. Tajna kave leži u mlincu, mora biti drven, s ručicom za okretanje i sasvim čarobnom ladicom. Zinija je puna tajni. Ona se smije, nemarno baca svoje tajne tamo amo, zubi joj bjeličasto bljeskaju. Izvlači iz rukava još tajni i razvezuje za leđima, razmotava poput bala rijetke tkanine, izlaže pogledu, vitla poput ciganskih šalova, razvija poput zastava, gomila jednu povrh druge u svjetlucavi raskošni zamršaj. Kad je ona u prostoriji, tko može gledati u išta drugo? Ali Toni i Vest gledaju samo na trenutak kad je Zinija okrenuta leđima. Gledaju se žalosno, malkice posramljeno. U sužanjstvu, eto što su. Sada Zinija posuđuje Tonine bilješke iz novije povijesti. Vest se njima također koristio, naravno, ali iz druge ruke. Jednom je Toni zaboravila upisati izlazak iz McLang Hola i predugo se zadržala kod Zinije. Naposljetku je prenoćila na podu Zinine dnevne sobe, umotana u pokrivač, na Zinunu kaputu i svojemu i Vestovu. Ujutro, vrlo rano, Vest je otišao s njom u McLang Hall i dignuo je na donju prečku protupožarnih ljestava, koju zbog visine ne bi mogla sama dosegnuti. Bio je to smion podvik ostati vani cijelu noć, ali ona ga ne želi ponoviti. Kao prvo, poniženje je preveliko. Vraćati se s Vestom tramvajem i zatim podzemnom, nemoći smisliti o čemu bi pričala s njim, a onda biti podignuta i položena na protupožarne ljestve kao paket. Kao drugo, spavanje izvan spavače sobe, dok su njih dvoje unutra, odveću je teško palo. Nije ni spavala u ostalom. Nije mogla zbog zvukova.
Tmasti, nepoznati, duboki, obrasli dlakom i zgubicom i nalik korijenju, blatni i vreli i vlažni zvukovi iz nutrine zemlje. Ja mislim da je tvoja majka bila romantik, kaže Zinija iz Čista mira. Upravo miješa maslac. Toni sjedi za stolom i prepisuje vlastite bilješke iz povijesti za Ziniju, koja je kao obično u vremenskom škripcu. Mislim da je tragala za savršenim muškarcem. Ja to ne mislim, kaže Toni. Malo je osupnuta. Smatrala je da je dosije o njenoj majci zatvoren. Ona djeluje kao da se rado smijala, kaže Zinija, kao da je bila puna života. Toni ne razumije zašto Zinija želi naći isprike za njenu majku. Ona sama nije to učinila, sada joj je jasno. Voljela je zabave, kaže škrto. Kladim se da je pokušala pobaciti, ali stvar nije uspjela, kaže Zinija veselo. Prije nego se udala za tvog oca. Kladim se da je napunila kadu kipućom vodom i popila gomilu džina. Tako su nekoć radile. Ovo je mračnija slika njezine majke no što je i sama Toni ikad imala. A ne, mrmlja, ona to ne bi učinila. Iako bi moglo biti istina. Možda je zato Toni tako malena. Nijedan od njenih roditelja nije bio posebno sićušan. Možda joj je džin spriječio rast. Ali u tom slučaju ne bi li ona bila i slaboumna. Zinija puni kalupe i stavlja kolač u pečnicu. Rat je bio čudno doba, kaže. Svatko je ševio svakog, naprosto su se razularili. Muškarci su mislili da će umrijeti, a i žene su isto to mislile. Ljudi se nisu mogli naviknuti da se ponašaju normalno, kasnije. Ratovi su Tonin teritoriji. Znao na sve ovo, čitala je. Epidemije kuge imaju isti učinak. Panika, nasilno ubrzavanje, nekakva pohlepna histerija. No čini se nepoštenim da se takve okolnosti primjenjuju na njene vlastite roditelje. Oni bi trebali biti izuzeti. Otac, onog Božića, pošto je majka pobjegla, stoji nasred dnevne sobe, ruku punih staklenih ukrasa. Kao paraliziran stoji ispred golog božićnog drvca, ne zna što bi. Ona odlazi po ljestve, blago uzima ukrase iz njegovih ruku. Gledaj, ja ih mogu objesiti. On bi ih bio bacio u protivnom, bacio o zid. Ponekad bi jednako tako zastajao usred neke jednostavne radnje kao da je oslijepio ili izgubio pamćenje. Ili ga iznenada stekao iznova. On je živio u dva vremena istodobno. Vješao ukrase na božićno drvce i slao metke u tijela neprijatelja djece. Dakle, nikakvo čudo, misli Toni. Unatoč sve pijanijim i nepovezanim i oda nasilnim i zastrašnim kasnim godinama, ona mu je manje više oprostila. A da Antea nije pobjegla, bili on skončao na podu i krv mu se cijedila na novinski papir? Vjerojatno ne. Napustila me, kaže Toni. Mene je moja vlastita majka prodala, kaže Zinija s uzdahom. Prodala, kaže Toni. No da, iznajmljivala, kaže Zinija, za novac. Bila smo izbjeglice. Ona je pred rat stigla sve do Poljske, ali je vidjela što se sprema. Nekako je izišla, mito, krivotvorene putovnice, raširila je noge nekolicini sprovodnika vlakova, tko zna. Svakako stigla je do Pariza, tamo sam odrasla. Ljudi su tih godina jeli iz kanti za smeće, jeli su mačke. I što bi ona? Posao nije mogla dobiti, sam Bog zna da nije znala raditi, ama baš ništa. Morala je nekako doći do novca. Iznajmljivala te komu, kaže Toni. Muškarcima, kaže Zinija. Ah, ne na ulici, ne bilo komu. Starim generalima i sličnim tipovima. Bila je iz Bjelorusije. Mislim da je obitelj imala novaca, nekoć, dok su bili u Rusiji. Tvrdila je da je po rangu neka vrst grofice, premda sam Bog zna da je ruskih grofica bilo kao šrota. U Parizu je živjela grupica Bjelorusa, došli su poslije revolucije. Rado je govorila da se navikla na dobre stvari, iako ja nemam pojma kad se to moglo dogoditi.
Toni ovo nije znala, da je Zinina majka Ruskinja. Znala je samo Zininu noviju povijest, njezin prednji plan. Život na fakultetu, život s Vestom i s muškarcem prije njega i onim prije ovoga. Životinje i jedan i drugi, pijanci u kožnatim jaknama, čak su je udarili. Ona razgledava Zinine visoke jagodice, slavenska, rekla bi. Tu je i neznatni naglasak, prezirna superiornost kao stilj, crta praznovjerja. Rusi mnogo drže do ikona i tih stvari. Sve se uklapa. Iznemljivala, kaže, a koliko si bila stara? A tko zna, kaže Zinija, mora da je počelo kad mi je bilo 5 ili 6, možda ranije. Zbilja se ne sjećam. Ja ne pamtim da mi ikad u gačicama nije bila ruka nekog muškarca. Toni sada Zina. 5, ona je užasnuta. Istodobno se divi Zininoj otvorenosti. Njoj kao da ništa ne može izazvati osjećaj neugodnosti. Za razliku od Toni, Zinija nije kreposna mimoza. Zinija se smije. Oh, nije to bilo očito u prvo vrijeme. Sve bilo jako uljudno. Oni bi došli u posjed, sjeli na trosjed. Gospode, kako se samo ponosila tim trosjedom. Uvijek je tu bio prebačen svileni šal izvezen ružama. Meni bi rekla neka sjednem kre toga zgodnog gospodina i nakon nekog vremena bi jednostavno izišla iz sobe. Nije bio pravi seks u prvo vrijeme. Samo pipanje, u količinama. Ljepljivi prsti. Čuvala je veliki prasak dok ne odrastem, po njezinome. Do 11. 12. Mislim da joj je taj štos poprilično donio, iako među tim muškarcima nije bilo baš mnogo trulih bogatuna. Ofucana kvazigoš poštija, koja svaku paru okrene bar 3 put, sa sitnom ušteđevinom ili nekakvim sumnjivim poslom. Svi su imali veze sa crnom burzom, lovili u mutnom, proveli neko vrijeme s onu stranu brave, shvaćaš, kao šta kori. Kupila mi je novu haljinu za tu prigodu, valjda također na crnoj burzi. Debitirala sam na tepihu u dnevnoj sobi. Krevet im nikad nije dopustila. Major Popov, tako se zvao, vjerovala ti ili ne, kao da je iz Dostojevskog. Na nosu je imao smeđe kraste od burmuta. Čak nije skinuo hlače, toliko mu se žurilo. Ja sam čitavo vrijeme buljela u one izvezene ruže na jebenom šalu. Bol sam ponudila Bogu na dar. Nisam griješila iz veselja u ostalom. U to sam vrijeme bila velika vjernica, pravoslavna naravno. Oni još uvijek imaju najbolje crkve, ne činiti se. Nadam se da je iz starog Popova izvukla podosta. Za djevicu neki će se muškarci odreći i tekoliko ručkova. Zinija ovo priča kao neki usputni trač, a Toni sluša kao naelektrizirana. Za takvu stvar nikad nije čula. Ispravak, čula je za takve stvari više ili manje, ali je za njih čula samo u knjigama. Takve barokne, zamršeno europske stvari ne događaju se stvarnim ljudima ili ljudima koje bi ona mogla upoznati. No, kako bi uopće doznala? Možda se svuda oko nje zbivaju takve pojave, ali ih ona ne vidi jer ne zna kamo bi gledala. Zinija bi znala. Zinija je starija od Toni, ne toliko po godinama, već u drugom smislu, mnogo starija. Kraj Zinije, Toni je dijete, živi u blaženom neznanju. Mora da si je mrzila, kaže Toni. O ne, kaže Zinija ozbiljno, to je došlo tek kasnije. Bila je prema meni jako dobra. Dok sam bila mala, uvijek mi je kuhala nešto posebno. Nikad nije podigla glas. Bilo ju je lijepo pogledati. Imala je dugu tamnu kosu, spletenu u pletenice i omotanu oko glave poput svetice i krupne, žalosne oči. Često sam s njom spavala u velikom bijelom krevetu od perija. Voljela sam je, obožavala, sve bih bila učinila za nju. Nisam željela da bude tako žalosna i zato sam mogla izvući nakon te stvari. Strašno, kaže Toni. Tja, kaže Zinija, koga za to boli briga? Uostalom nisam tu bila samo ja, iznajmljivala je i sebe. Bila je neka vrst suterenske metrese, pretpostavljam. Za gospodu koja je sreća okrenula leđa.
ali samo Rusi, i to nitko ispod čina majora. Imala je svoje kriterije. Pomagala im je u njihovim pretvaranjima, a oni njoj u njezinima. Nije međutim postizala osobit uspjeh u seksualnoj komponenti, možda zato što joj se seks zapravo nije sviđao. Više je voljela patnju. Promet muškaraca bio je popriličan. Također bila je često bolesna. Kašalj, točno kao u operi. Krv na rupčiću. Dah joj je sve više zaudarao. Znala se jako namirisati kad bi se domogla parfema. Vjerojatno imala TBC i to ju je ubilo. Kakva kič smrt. Imala si veliku sreću što ga i sama nisi dobila, kaže Toni. Sve ovo zvuči tako arhaično. Sigurno da nas nitko ne dobiva TBC. To je izumrla bolest, kao i velike boginje. Jesam, zbilja, kaže Zinija, no ja sam već odavno otišla kad je ona odapela. Kad sam postala starija, nisam je više voljela. Ja sam obavljala gotovo sav posao, ona je držala gotovo sve novce, a to nije bilo baš pošteno. I nisam više mogla slušati ni njeno kašljanje, ni plakanje prije spavanja. Bila je beznadan slučaj, a mislim da je pritom bila i glupa. Pa sam pobjegla. Vjerojatno je to bilo s moje strane podmuklo. U to vrijeme nije imala nikoga, nikakvog muškarca, samo mene. Ali bilo je to ona ili ja, morala sam odabrati. A što je s tvojim ocem, kaže Toni. Zinija se smije. Kojim ocem? Pa morala si imati oca, kaže Toni. Ja sam prošla još bolje, kaže Zinija. Imala sam ih tri. Majka je raspolagala s nekoliko verzija. Daljnji rođak grčke kraljevske obitelji, general u poljskoj konjici, Englez iz dobre obitelji. Imala je fotografiju, muškarac samo jedan, ali tri priče. Priča o njemu se mijenjala, ovisno o tome kako se ona u taj mah osjećala, ali u svim trima pričama on je umro u ratu. Znala mi je na karti pokazivati gdje. Svaki na drugom mjestu, svaki drugčijom smrću. Jurišajući na konju na njemačke tenkove, u padobranu iza francuskih linija od mitraljeske paljbe u palači. Kad si je to mogla priuštiti, metnula bi ispred slike jednu ružu. Ponekad bi zaparila svijeću. Mlad čovjek u jakni s naprtnjačom gleda preko ramena, mutna slika. Nije čak ni u uniformi. Predratna. Možda ju je kupila. Po mom mišljenju, nju su silovali, grupa vojnika ili tako nešto, ali meni nije htjela reći. To bi bilo previše. Znati da mi je otac netko takav. No to zvuči logično, zar ne? Žena bez novca, bijeg od mjesta do mjesta, sama, zaštita nikakva. Takve su žene bile divljač za odstrel. A možda imala ljubavnika nacista, nekog njemačkog grmalja, tko zna. Bila je velika lažljivica, pa ja nikad neću doznati. Uostalom, umrla je. Tonina osobna mala povijest još se više smanjila. U usporedbi sa Zinijom, ona nije drugo doli dogodovština, nižeg reda, siva, rezidencijalna, blaga, uskogrudna anegdota, fus nota. A Zinijin život svjetluca. Ne, žarko sjaji u sablasnom, ako prem neuhvatljivom svjetlu, što ga bacaju krupna i kobna svjetska zbivanja. Bjelorusi. Do sada je Toni smatrala Ziniju vrlo različitom od sebe, no sada u njoj vidi i sličnost. Jer nisu li i jedna i druga siročad, i jedna i druga bez majke, rođene u ratu, probijaju se same kroz život, klipsaju naprijed svaka s košarom preko ruke, košarom u kojoj je njihova oskudna, jedina ovozemaljska imovina, vlastiti mozak, jer na što se drugo imaju osloniti. Ona se neizmjerno divi Ziniji, njezinoj hladnokrvnosti također, ne smatrajući to najmanje važnom osobinom. U ovom trenutku primjerice, kad bi većina drugih žena plakala, Zinija se smiješi. Smiješi joj se s možebitnom natruhom podrugljivosti, koju Toni odlučuje tumačiti kao dirljivo junaštvo, čeličnu hrabrost sučelice zlomislećem usudu. Zinija je proživjela strahote i izišla kao pobjednica. Toni je zamišlja na konju, plašt vijori, ruka s mačem uzdignuta. Ili kao pticu,
srebrnu i čudesnu pticu koja uzliječe likujući i netaknuta iz pepela spaljene i opustošene Europe. Doduše ima nečeg u tome kad si siroče, kaže Zinija zamišljeno. Dva traka dima izlaze iz njenih savršenih nosnica. Ne moraš stalno potvrđivati nečije dobro mišljenje o sebi. Ona ispije talog kave, gasi cigaretu. Možeš biti tko god hoćeš. Tonija gleda u njezine plavo-crne oči i vidi vlastiti odraz. Vidi sebe kakva bi voljela biti. Tenomerf inot. Sebe samu, preokrenutu na vanjsku stranu. U tim okolnostima što Toni može uskratiti? Ne baš mnogo toga. Novac svakako ne. Zinija mora jesti i vest, naravno. A kako će ako Toni, koja pliva u bogatstvu mrtvih, s vremena na vrijeme ne posudi Zini suvišnu 20-aču, suvišnu 50-aču, suvišnu stotku? I kako stvari stoje, kako joj Zinija uopće može vratiti? Ona ima nekakvu stipendiju ili je u tom smislu nešto natuknula, ali to ne pokriva cijelu paradu. U dalekoj prošlosti skucala je za put kroz Europu i preko Atlantika prosjačenjem i kurvanjem do određene mjere. Doduše, veli ona, a to nije gleda razrogačenih očiju i trepčući. U svako doba bi mnogo radije olakšala džepove nekom pristojnom građanskom pijancu, to je brže i kudikamo čišće. U nedavnoj prošlosti pribavljala je dodatne novce kao konobarica i čistačica zahoda u drugorazrednim hotelima. Vrlina se plaća crnčenjem, ali kad ondje radi, preumorna je za učenje. Ona je i onako preumorna. Ljubav čovjeka iscrpi, ljubavnom gnijezdu se hoće perja, a tko u Zininu stanu kuha i pere veš i posprema, svakako ne vest, sunce jadno. Kao svim muškarcima, njemu je problem skuhati si jaje ili čaj. Ah, razmišlja Toni, mogla bih mu ja kuhati čaj. Ona čezne za takvim jednostavnim kućanskim radnjama koje bi prinijela na žrtvenik vestu. No tu misao cenzurira gotovo istog trena. Već samo pristavljanje kotliča za vestov čaj osjetila bi kao izdaju Zinije. Također, sugerira Zinija, prkos društvenom poretku košta. Sloboda nije oslobođena cijene. Do nje dolaziš plaćajući. Prve linije oslobođenja dobivaju prve metke. Zinija i Vest već plaćaju za onu jazbinu od stana više no što bi trebali, jer je licemjerni gazda prljave mašte naslutio da oni nisu vjenčani. Toronto je tako puritanski. Kako onda Toni može odbiti? Zinija se jedne večeri pojavljuje u njenoj sobi sva u suzama, bez semestralnog rada iz novije povijesti i bez, tako reći, minute vremena koje bi odvojila za pisanje. Ako tresnem iz tog kolegija, to znači Fajrund, kaže. Morat ću otići s fakulteta, što znači ponovo ulica. Sranje, Toni, nemaš pojma kakvo, ti naprosto nemaš pojma. To je pakao, to je takvo poniženje. Ja se tomu ne mogu vratiti. Toni je zaprepaštena njenim suzama. Vjerovala je da Zinija nema suza, čak temeljitije nego ona sama. A sad su tu ne samo suze, već rijeka suza, slijevaju se niz Zinino čudnovato nepokretno lice, koje uvijek djeluje našminkano, čak i kad nije. Na nekoj drugoj ženi maskara bi se razmazala, ali ovdje nema maskare. To su Zinijine prave trepavice. Stvar završava tako da Toni piše dva rada, jedan za sebe i jedan za Ziniju. Pritom je vrlo nervozna, zna da je to krajnje riskantno. Upravo prekoračuje granicu koju sama poštuje. Ako Zinija provodi Toninu buntovnost umjesto nje, pa je dakle pitanje poštenja da Toni napiše Zinin semestralni rad. Odnosno, to je jednadžba koju Toni izvodi na nekoj razini on kraj riječi. Toni će biti Zinijina desna ruka, jer Zinija svakako jest Tonina lijeva. Njen rad nije o bitkama.
Profesor novije povijesti, čelavi, škiljavi dr. Welch s kožnatim našivcima na laktovima, više se zanima za ekonomiku nego li za krvoproliće, pa je Toni jasno dao do znanja kad je predložila križarsku poharu Konstantinopola, koja se otela svakoj kontroli, da ona ne smatra rat prikladnom temom za djevojke. Tako su oba rada o novcu. Zinin je o slavenskoj trgovini robljem s Bizantom. Toni je to odabrala zbog Zininih ruskih predaka, a Tonin o bizantskom monopolu svile u 10. stoljeću. Bizant zanima Toni. Ondje je mnogo ljudi umrlo neugodnom smrću, većina zbog trivijalnih razloga. Mogli su vas raščetvoriti zbog pogrešne odjeće. Mogli su vam iščupati utrobu zbog smijuljenja. 29 bizantskih careva umorili su njihovi protivnici. Omiljena metoda bila je osljepljivanje i kidanje udova, zglob po zglob, i polagano izgladnjivanje. Da profesor nije bio tako cifrast, Toni bi bila pisala o umorstvu bizantskog cara Nikifora Foku, koga je ubila njegova lijepa supruga, carica Teofano. Teofano je počela kao konkubina i prokrčila si put do vrha. Kad je njen autokratski suprug postao prestar i preružan za nju, dala ga je ubiti. Što više, i sama je pripomogla. 1. prosinca 969. nagovorila ga je da ostavi vrata svoje ložnice nezaključana, zasigurno obećavši seksualne usluge, i ušla onamo usred noći sa svojim mlađim i naočitim ljubavnikom Ivanom Cimiskom, koji će nju kasnije dati zatvoriti u manastir i četom plaćenika. Probudili su Nikifora, spavao je na koži pantere, što je zgodan detalj, i onda mu je Ivan Cimisk raskolio glavu mačem. Ivan se pritom smijao. Kako da mi to znamo, razmišlja Toni. Tko je bio ondje i bilježio? Je li se i Teofano smijala? Ona mozga zbog čega su ga probudili. Bilo je to sadistički ili možda osvetnički. Po svemu sudeći, Nikifor je bio tiranin, gord, hirovit, okrutan. Onda zamišlja caricu Teofanu kako ide prema mjestu umorstva s grimiznim sviranim plaštem prebačenim preko ramena i u zlatnim sandalama. Tamna kosa vijori joj oko glave. Blijedo lice sija pod svjetlom zublji. Hoda prva, i to brzo, jer u svakom činu izdaje najvažniji element iznenađenje. Za njom idu muškarci s mačevima. Teofano se smiješi, ali Toni se taj smiješak ne čini zlokobnim. Sasvim obratno, radostan je. Tako se smije dijete koje je upravo poklopilo od ostrak nekome oči. Pogodi tko je. Postoji u povijesti element čiste pakosti, razmišlja Toni. Perverzne radosti, drskosti tek radi drskosti, što je u stvari zasjeda doli svojevrsna vojnička psina. Sakriješ se, onda iskočiš i urlaš iznenađenje. Ali nijedan povjesničar nikad to ne spominje, tu crtu lakoumnog igranja žmire. Oni žele da prošlost bude ozbiljna, mrtvo ozbiljna. Ona razglaba o toj frazi. Ako mrtav znači ozbiljan, onda živ znači lakomislen. Tako bi to bilo prema sastavljačima fraza. Možda je Teofano probudila Nikifora jer je htjela da on, prije nego umre, još uzmogne cijeniti njezinu lukavost. Htjela je da vidi koliko je dvolična i koliko se kruto prevario u njoj. Htjela je da shvati psinu. Oba su rada na Toninoj uobičajenoj razini. Ako već, onaj o monopolu svila je bolji. Ali Zinin dobiva odličan, a Tonin samo minus odličan. Zinina razglašena briljantnost djelovala je čak i na profesora Welcha, čini se. Ili možda njezina vanština. Je li Toni pogođena? Ne osobito, ali zamjećuje. I osjeća k tomu grižnju savjesti. Sve do sada uvijek je najstrože vodila računa o akademskoj doličnosti. Ni od koga nikad ne posuđuje bilješke, iako svoje daje drugima. Fusnote su joj besprijekorne i savršeno je svjesna da je pisanje tuđeg semestralnog rada varanje.
ali ovo nije slučaj gdje se ona bilo kako okoristila. Njezini motivi spadaju među najčišće. Kako je mogla odbiti prijateljicu? Kako je mogla osuditi Ziniju na seksualno robovanje kao život? Ipak savjest je muči. Stoga je to što je dobila samo minus odličan, možda pravda. Ako je to jedina kazna kojoj predstoji, izvukla se jeftino. Toni je svoja dva rada napisala u ožujku kad se snijeg topio i sunce toplije sjalo i visibabe nicale kroz blato i stare novine i lišće što je trulilo na prednjim travnjacima i ljudi postali nemirni u zimskim kaputima. Zinija je također postala nemirna. Ona i Toni nisu više provodile večeri pijući kavu u kafeteriji Kristi. Nisu više intenzivno razgovarale do za Toni kasno u noć. Djelomično Toni nije imala vremena jer su se približavali diplomski ispiti, a na vlastitoj briljantnosti trebala proraditi. A i kao da je Zinija doznala o Toni sve što je trebala znati. U obratnom smjeru, to je bilo daleko od točnog. Toni je i dalje bila znatiželjna, i dalje fascinirana, i dalje željna pojedinosti. No kad bi Toni postavljala pitanja, Zinini odgovori, iako posve dobročudni, bili su kratki, a pogled joj je lutao. Jednako prijazno i odsutno sada se držala i prema Vestu, premda ga je i dalje dodirivala kad god bi ušao u prostoriju, premda je i dalje širokogrudno davala sitne laske i sitne pohvale, nije bila usredotočena na njega. Razmišljala je o nečem drugom. Jednog petka, početkom travnja, Zinija usred noći ulazi u Toninu sobu kroz prozor. Toni je pritom ne vidi jer spava. No odjednom joj se oči otvaraju, ona se uspravlja u krevetu, a u tami sobe stoji žena. Glava joj se ocrtava u žučkasto sivom pravokutniku prozora. U trenutku buđenja Toni misli da je to njena majka. Ante se izgleda nije moglo riješiti tek tako. Sabiti u kapsulu, baciti u jezero, zaboraviti. Vratila se da zatraži odmazdu, ali za što? Ili se možda vratila puno prekasno, po Toni, napokon će je povesti, i to na dno dubokog, plavog mora, kamo Toni nema nikakve želje ići. A kako će ona izgledati ako Toni upali svjetlo? Kao Antea ili kao napuhani akvarel? Toni postaje hladno od glave do pete. Gdje je moja odjeća? Sprema se izgovoriti Antea sredinom svoga lica koje nema lice. Time misli reći moje tijelo, tijelo koje su spalili, tijelo koje se utopilo. Što može Toni odgovoriti? Žao mi je, žao mi je. Ovo sve je bez riječi. Toni doživljuje višeslojni val prepoznavanja i strave, šoka i izostanka šoka. Paket koji dolazi netaknut kad se neizgovorene želje obistine. Odveć je paralizirana e da bi vrisnula. Ona teško diše i objema rukama pritišće usta. Bok, kaže Zinija tiho. Ja sam. Nastaje stanka dok se Toni polako pribire. Kako si ušla? Pita čim joj srce ponovno biva nečujno. Kroz prozor, kaže Zinija. Popila sam se protupožarnim ljestvama. Ali one stoje previsoko, kaže Toni. Zinija je visoka, ali ne toliko da dosegne donju prečku. Je li tamo dolje Vest? Je li on podignuo? Toni pruža ruku da upali noćnu svjetiljku, ali se predomišlja. U to doba noći nije predviđeno da nitko bude u njezinoj sobi, pa se profe i kojekakva njuškala šuljaju u hodnicima, ne bi li namirisali dim cigarete i ušvercani seks. Popila sam se na ono drvo iza njih, ala zgrane, kaže Zinija. To bi mogao bilo koji luđak. Zbilja bi trebala staviti na prozor nekakvu bravu. Ona sjeda prekriženih nogu na pod. O čemu se radi, kaže Toni. Mora da je nešto. Čak ni Zinija ne bi ispukao hira došla nekomu kroz prozor usred noći. Nisam mogla spavati, kaže Zinija. Jedna je druga gotovo šapču. Morala sam razgovarati s tobom. Ja se osjećam tako ružno zbog profesora Welcha. Molim, kaže Toni. Nije joj jasno. Jer smo ga onako prevarile. Mislim da bismo trebale priznati. Na kraju krajeva, ono je bilo krivotvorenje, kaže Zinija zabrinuto. Ona govori o onom semestralnom radu u koji je Toni uložila toliko vremena i velikodušne skrbi.
U samom radu nije bilo ničeg nepoštenog, samo u imenu autorice, koja nije Zinija. Sad Zinija hoće sve ispričati, a onda za Toni više nema života. Pred Zinijom se ukazuje mnogo velikih, iako maglovitih prilika. Naravno, novinarstvo, visoke financije, spominjala se čak i politika, no među njima nikad nije bila sveučilišna karijera. Za Toni je to, međutim, jedina mogućnost. To je njezina vokacija. Bez toga će biti nekorisna poput amputirane ruke. Što drugo ona umije raditi? Gdje još može svoju pokučarsku vreću znanja, sve one drangulije i komadičke i sitnice, razmjenjivati za pošten život? Pošten, to je ključna riječ. Lišena svoga intelektualnog poštenja, svoje reputacije, svog integriteta, ona će završiti u izgnanstvu. A Zinija je u poziciji da je toga liši. Ali ja sam to učinila da tebi pomognem, kaže Toni, svjesna čak dok to govori da njezini motivi neće imati nikakav učinak kod sveučilišne uprave. Mogla bih naprosto poreći da sam ja to napisala, pomišlja na trenutak. No Zinija posjeduje original, pisan Toninim uljevo iskošenim rukopisom. Naravno da ga je morala prepisati svojom rukom. Znam, kaže Zinija, ali ipak. No da, možda ću ujutro razmišljati drugčije. Naprosto sam u depresiji, sama sebi idem na živce. Nekad se osjećam tako govnasto da jedino želim skočiti s mosta, shvaćaš? Osjećam se kao prava prevarantica u nekim trenucima. Osjećam da ne pripadam ovamo, da jednostavno nisam dovoljno dobra. Ni za Vesta isto tako. On je čist do ludila. Ponekad se bojim da ću ga zaprljati ili slomiti ili tako nešto. Znaš što je pritom najgore? Ja to ponekad želim. Kad sam, shvaćaš, pod velikim stresom. Znači, nije samo Toni ta čiji je život ugrožen, nego i Vest. Koliko je sama vidjela Vesta i njegovu neupitnu privrženost, Toni je uvjerena da bi Zinija zaista mogla izazvati katastrofu. No jedan jedini prezirni pokret njene ruke i on bi se sav rasuo po pločniku. Kako je Zinija stekla toliku moć, a da to Toni nije zamijetila? Kad je u pitanju Vest, Toni jest zamijetila. No vjerovala je da će Zinija tu moć upotrebljavati u dobrom smislu. Vjerovala je Ziniji. Sada su i ona i Vest u opasnosti. Sada ona mora njih oboje spasiti. Stresom, kaže slabašnim glasom. Ah, taj novac. Toni, ti ne možeš znati, nije to nešto čime bi se ti ikad morala baviti. Jebena stanarina kasni nekoliko mjeseci, pa jebeni gazda prijeti da će nas dati sudski izbaciti. Kaže da će nazvati fakultet i dići dreku. Čak nema smisla da bilo čime od ovog opterećujem Vesta. On je takva beba, jednostavno prepušta sve praktične stvari meni. Ako mu kažem koliko smo dužni, otići će prodati lutnju, sasvim sigurno. Hoću reći što drugo uopće ima. On bi sve učinio za mene, jadničak, premda bi to bila samo kap u moru. Ali on voli takve geste žrtvovanja. Jednostavno ne znam što ću. Sve je to takav teret, Toni. I zato sam u takvoj jebanoj depresiji. Toni je dala Ziniji novac za stanarinu, već nekoliko puta. Međutim, zna što će Zinija kazati ako to spomene. Ali, Toni, morali smo jesti. Ti ne znaš kako je to kad si gladna. Naprosto ti ne dopire do mozga. Ti ne znaš kako je to kad nemaš prebite pare. Koliko? Kaže hladno, precizno. Ovo je uredan slučaj ucjene. Zaskočena je. $1000 bi nas izvuklo iz tunela, kaže Zinija ležerno. $1000 je velik novac. U Toninoj čarapi će nastati vrlo opipljiva rupa. Također, to je mnogo više no što bi uopće mogla iznositi za ostala stanarina. Ali Zinija ne prosi, ne preklinje. Zna ona da je Tonina reakcija posve izvjesna. Toni ustaje iz kreveta u polo pidžami s plavim miševima odjevenim u klaune. Za ostatak iz majčinog kalifornijskog paketa, kad joj je bila 14 godina. Njena noćna garderoba nije doživjela promaknuće.
jer tko će je ikad imati prilike vidjeti, a sjećajući se ove noći najviše se grize, između ostaloga jer je Zinija mogla dobro razgledati njenu apsurdnu pidžamu. Pa odlazi do pisačeg stola, pali svjetiljku sasvim na kratko i ispisuje ček. Evo, kaže i oštrom kretnjom daje Ziniji. Sjajna si, Toni, kao mramor, kaže Zinija. Već ću ti vratiti. Jedna i druga znaju da se to neće dogoditi. Kraj. Zinija izlazi via prozor, a Toni se vraća u krevet. Mramor. Manji komad može poslužiti kao ubojito oružje. Teško, oštrih bridova. Čovjek bi mogao razmrskati lijepi broj lubanja takvim komadom mramora. Nema nikakve sumnje da će Zinija ponovno doći i tražiti još, pa opet još. Toni nije postigla ništa, osim što je dobila na vremenu. Dva dana kasnije, Vest dolazi u Mecklenburg Hall i nalazi Toni i pita je da li je vidjela Ziniju, jer Zinija je nestala. Nestala je iz stana, nestala s kampusa, čini se da je nestala iz grada, jer nitko, ni bradati muškarci iz kazališta, ni mršave žene s licima balerina i grivastom kosom, a niti policija, kamo Vest nakratko odlazi, ne zna gdje je. Nitko nije vidio dok je odlazila. Jednostavno, više nije tu. S njom je nestalo $1000 koje joj je dala Toni, plus sadržaj njezina i Vestova zajedničkog bankovnog računa, $200 tu negdje. Bilo bi na računu i više, ali je Zinija u međuvremenu podigla stanovitu svotu pod izlikom da je njihova dobra prijateljica Toni, koja nije tako bogata kao što su svi mislili, zamolila kratkoročnu pozajmicu od nje, jer se sramila pitati Vesta. Nestala je i Vestova lutnja, koju nekoliko tjedana kasnije Toni pronalazi nakon ustrajna i nadahnuta traganja po trgovinama rabljenom robom. Osobno je donosi u stan i gura Vestu u ruke kao da je lizalica, nadajući se da će biti manje nesretan. Ali lutnja ne postiže gotovo nikakav učinak. On i dalje sjedi nasred sobe na velikom, izlizanom jastuku, bulji u zid i pije pivo. Zinija je ostavila pismo za Vesta. Bila je barem toliko obzirna ili, pomišlja Toni, nakon novostečenog uvida u zavijutke Zinijine duše, toliko proračunata. Srce moje, ja te nisam vrijedna. Jednog ćeš mi dana oprostiti. Voljeću te do smrti. U ljubavi tvoja Zinija. Toni, koja je primila slično pismo, zna koliko vrijede takvi izljevi. Nimalo. Zna kako ti takva pisma mogu visjeti oko vrata kao medaljon od olova, težak spomendar koji će te godinama povlačiti nadolje. Razumije međutim i Vestovu potrebu da se osloni na Zinina uvjeravanja. Potrebna su mu kao voda, potrebna su mu kao zrak. Radije će vjerovati da ga se Zinija odrekla zbog neumjesne plemenitosti nego da ga je vukla za nos. Žene znaju od muškaraca napraviti budale, razmišlja svježe razuvjerena Toni, čak ako ovi to isprva i nisu bili. Vestov je očaj opipljiv. Omotan je oko njega kao oblak mušica, obilježava ga kao posjeklina na zgrobu i on to pruža Toni, nijemo, ne pomaknuvši se, na previjanje. Da je mogla, ne bi odabrala ulogu bolničarke i tješiteljice, što joj je u slučaju oca išlo tako loše. Ali drugo se baš i ne nudi, pa Toni kuha Vestu na litre čaja i pokušava ga odmamiti s onog jastuka i ne znajući što bi drugo, vodi ga u šetnju, kao psa ili bolesnika. Zajedno vrludaju po parkovima, zajedno prelaze ulicu držeći se za ruke poput djece u šumi. Zajedno oplakuju bez riječi. Vest je u koroti, ali i Toni. Oboje su izgubili Ziniju, no Toniju je izgubila potpunije. Vest i dalje vjeruje u onu Ziniju koju je izgubio. Kad bi se bar vratila i dopustila da joj bude oprošteno, da je se mazi i pazi, sve bi opet bilo kao prije. Toni zna bolje. Zna da osoba koju je izgubila nije, kao prvo, u stvarnosti ni postojala. Još uvijek ne sumnja u Zinijinu priču, Zinijinu povijest,
dapače njome se služi kao objašnjenjem. Što se može i očekivati od osobe s tako upropaštenim djetinstvom? Ali zato sumnja u Zininu dobronamjernost. Zinija je nju samo iskorištavala, a ona je dopustila da bude iskorištavana. Raskopana je, ispražnjena poput džepa na hlačama. Ali nema previše vremena za samosažaljevanje, jer je previše zaokupljena sažaljevanjem Vesta. Vestova ruka pasivno leži u Toninoj. On je poput slijepca. Ide u smjeru koji određuje Toni, posve lišen vlastite volje i ne mareći kamo. U ponor ili mirnu luku, njemu je sve jedno. S vremena na vrijeme kao da se probudi, zvijera naokolo ne snalazi se. Kako smo stigli ovamo, pita, a Toni se kida ono omekšalo, sićušno srce. Nju najviše brine to što Vest pije. Još uvijek je tu samo pivo, ali on uljeva u sebe kudikamo više no što je običavao. Moguće je da nikad nije posve trijezen. Zinina je odsutnost nalik putu, putu koji Toni prepozna jer ga je već vidjela. On vodi prema dolje i naglo završava na rasprostrtim novinama s krvavim mrljama, a Vest posrče tim putem kao da hoda u snu. Ona ga nije kadra zaustaviti, ani probuditi. Kako Toni, mršava, nespretna, koščate glave, s prevelikim naočalama i šetnjama po parku i litrama čaja, može biti dorasla sjećanju na jarku Ziniju, koje Vest nosi tik do srca ili pak umjesto njega. Toni je bolesno od tih briga, gubi san. Ispod očiju stvaraju joj se tamni kolutovi, koža se pretvara u papir. Pismene, diplomske, ne pišu s inače svojstvenom hladnom racionalnošću. Već prije u grozničavu transu, posežući pritom u zalihe tko zna kamo pohranjenog znanja, koje nije ni znala da posjeduje. S druge strane, Vest čak i ne pojavljuje, u najmanju ruku ne na ispitu iz novije povijesti. Vir ga povlači prema dolje. Roz susreće Toni u predvorju Meklanga i zamjećuje kako strašno izgleda. Hej, Tonić, kaže. Vratila se ovom imenu od Mila nakon Zinina dezertiranja, za koje da kako zna. Ovdje glasine vijugaju brojnim kanalima. Bez Zinije Toni više ne budi strahopoštovanje i s njom se opet može postupati kao s deminutivom. Hej, Tonić, kako je? Sveti Sivče, pa ti izgledaš jezivo. Svojim velikim toplim rukama grli Toni oko ramena šiljastog kao u ptice. Nije valjda tako gadno, o čemu se radi? Koga drugog Toni uopće ima s kim može razgovarati? Ne može s Vestom razgovarati o Vestu, a Zinija nije tu. Nekoć ona ne bi razgovarala ni s kim, ali od vremena onih kava u Kristiju povjeravanje joj se prosviđalo. Tako njih dvije odlaze u Rozinu pretrpanu sobu i sjede na krevetu prekrivenom jastucima i Toni olakšava dušu. Ona ne priča Rozi o krivotvorenom semestralnom radu ni o $1000. Uostalom ne radi se o tome. Radi se o Vestu. Zinija je nestala, a s njom u torbici preko ramena i Vestova duša, bez koje će on umrijeti. Vest će se ubiti, a što će onda Toni? Kako će živjeti sa samom sobom? Doduše, ona to ne kaže tim riječima, samo iznosi gole činjenice, a ovo jesu činjenice. Nije melodramatična, samo objektivna. Čuj, Pile, kaže Roz, pošto Toni prestane govoriti. Znam da ti je on drag, hoću reći, čini se da je momak sasvim pristojan, no je li on toga vrijedan? Da, kaže Toni, vrijedan je, definitivno je vrijedan, ali za nju nema nikakve nade. On će blijedjeti, venuti, kao u baladama. Patit će, čeznuti, a najposlije će glavu prostrijeliti. Po meni, on se ponaša kao kreten. Zinija je Flojsa, to smo svi znali. Prije par godina procirkulirala je među pola bratovština i više od pola. Nisi čula onu pjesmicu o njoj? Problem ti je Penija, lijek se zove Zinija. Trebao bi se on konačno probuditi, kaže Roz, koja će ljubav tek upoznati pošto upozna Miča. No upravo je upoznala seks i misli da je to novi čudotvorni lijek, a njoj je uvijek bilo teško čuvati tajne.
Sada govori tiše. Trebala bi ga odvesti u krevet, kaže i mudro klima glavom. Ona uživa u ulozi mudrice, djeliteljice savjeta ojađenima. Pritom je da kako od pomoći ako se i sama tako ne osjeća. Ja, kaže Toni. Premda pričaju o svojim dečkima bez kraja i konca, djevojke u Meklang holu nikad izričito ne kažu što s njima točno rade. Ako i idu u krevet, to ne spominju. Od svih koje je Toni ikad poznavala, jedino je Zinija posve otvoreno govorila o seksu, sve do sada. A tko drugi, kaže Roz. Trebaš postići da on osjeti kako ga netko želi, zainteresirati ga za život. O, mislim da ja to ne bih mogla, kaže Toni. Zastrašna je već sama ideja o tome da s bilo kim ide u krevet. Što ako se taj netko zabunom skotrlja na nju iz gnječije? Također, ona strepi već od same pomisli da ikome dade toliku moć nad sobom. A i nije osobito sklona da je drpaju i sline po njoj. Zinija je u vezi sa seksom bila otvorena, ali ga nije prikazivala kao nešto silno privlačno. Ipak, razmišljajući o tome, Toni mora priznati. Ako postoji osoba koju bi ona mogla podnijeti, bio bi to Vest. Ona ga već drži za ruku dok šeću, to je ugodno. Ali pred konkretnim pojedinostima posve je u nedoumici. Na koji bi način namamila Vesta u nešto što se zove krevet i koji krevet u ostalom? Svakako, ne onaj njen vlastiti uski krevet u Meklang holu, to ne dolazi u obzir, previše je očiju. Ni keksa ne možeš jesti u sobi, a da to svi ne doznaju. A svakako, ne u krevet u kojem je spavao sa Zinijom. To ne bi bilo ispravno. K tomu ona ne zna kako se te stvari rade. Teoretski da, zna što ide kamo, ali u praksi. Jedna od prepreka je i konverzacija, o čemu bi razgovarala. Pa čak ako je pođe za rukom dovabiti Vesta na mjesto radnje, što će se tada događati? Ona je premalena, a Vest prevelik. Ostaće sva u komadićima. Ona Vesta voli do duše. Taj joj je dio posve jasan. I nije li stvar u tome da mu se spasi život? Jest. Znači, traži se herojstvo i požrtvovnost. Toni stišće zube i kreće u zavođenje Vesta. To mu je nevična taman koliko je strahovala da će biti. Pokušava u Vestovu stanu napraviti večeru u svijeće, no njena aktivnost u kuhinji kao da Vesta još više deprimira, jer Zinija je kuhala tako čudesno i inventivno. Povrh svega, Tonin složenac od tune ispadne zagoren. Vodi ga u kino na jeftine i glupe filmove strave i užasa koji joj pružaju priliku da ga u mraku zgrabi za ruku kad vampiri keze zube ili se glava od gume kotrlja niz stepenice. Ali sve njezine postupke Vest naprosto smatra iskazima prijateljstva, odnosno tako joj se čini. Na Tonin očaj, ali i djelomice olakšanje, za njega je ona odani pajdaš. I to je to. Lipanj je, toplo je, semestar je završio, no Toni je kao uvijek upisala jedan ljetni tečaj, pa neće morati iseliti iz sobe u Meklang holu. Jednog poslipodneva odlazi k Vestu da opere nagomilano upljesnjivljelo suđe i odvede ga u šetnju i nalazi ga kako spava na krevetu. Vjeđe su mu zaobljene i čistih linija kao u svetaca isklesanih na nadgrobnim spomenicima. Jednu je ruku zabacio iznad glave. Duh ulazi u njega, onda izlazi. Toliko je zahvalna što je on još uvijek živ. Njegova kosa, tjednima nepotšišana, sva je raskuštrana. U tom položaju ona izgleda tako žalosno, tako napušteno, tako bezopasno, te ona pažljivo sjeda kraj njega, oprezno se naginje i ljubi ga u čelo. Vest ne otvara oči, ali njegove ruke obujmljuju. Tako si topla, mrmlja joj u kosu, tako si dobra prema meni. Nitko nije do ovog trena rekao Toni da je topla i dobra. Nijedan muškarac nije ju dosad zagrlio. Dok se ona još privikava na sve to, Vest je počinje ljubiti. Ljubio je cijelo lice sitnim poljupcima. Oči su mu i dalje zatvorene. Nemoj otići, šapče, nemoj se micati. Toni se i onako ne može micati jer je ukočena od strepnje.
Nedostatak vlastite hrabrosti tjera je u očaj, kao i to ogromno vestovo tijelo kraj kojeg je sada tako blizu. Čak može vidjeti dlačice na njegovoj bradi. Inače su one za nju previsoko. Kao kad vidiš mrave na golemom kamenu koji se kotrlja prema tebi i tek što te nije smrskao. Toni obuzima osjećaj akutne ugroženosti. Ali vest je veoma postupan. Polako je skida naočale. Zatim otkapča jedno po jedno dugme. Pipavo, kao da mu prsti još uvijek spavaju, i pokriva je svojim pokrivačem od grube vune, i gladi je kao da je ona baršunasti jastuk, pa iako doista boli, kako i piše u knjigama, onaj osjećaj kao da te trgaju divlje zvijeri, mnogo je slabiji no što je pretpostavljala, imajući na umu sve ono režanje koje je išlo uz Ziniju, te sličnije padanju u rijeku, jer vest je ono što ljudi za njega kažu, dug gutljaj vode. A Toni je tako žedna, isušena je, lutala je u pustinji sve ove godine, a sada je konačno nekome istinski za nešto potrebna, te na kraju otkriva ono što je uvijek željela znati. Iznutra je veća nego izvana. Ovako Toni, ponosna na samu sebe, ispunjena radošću davanja, odvlači Vesta s mjesta poraza i tegli ga iza bojnih linija i njeguje mu rane i krpa ga. Bio je polomljen, ali nakon nekog vremena zarašćuje. Doduše nesavršeno. Toni je svjesna ožiljka koji poprima oblik tjeskobe niskog intenziteta. Vest je uvjeren da je iznevjerio Ziniju. Vjeruje da su je odbacili na mračnu periferiju ovoga svijeta gdje se mora bezuspješno boriti za preživljavanje jer on za nju nije bio dovoljno sposoban ili dovoljno spretan ili jednostavno dovoljan. Vjeruje da je njoj potrebna njegova zaštita, no tu Toni mora svoj podrugljivi smijeh zadržati za sebe. Odsutna protivnica daleko je najgora. Zinija nije tu da se može braniti, pa iz toga Toni ne može napasti. I viteštvo i mudrost vezuju joj ruke. Vest se u jesen vraća na fakultet i nadoknađuje propuštene kolegije. Toni je upisala magisterij. Zajedno unajemljuju mali stan. Zajedno jedu uredni doručak i provode nježne, blage noći. I Toni je sretnija no ikad u životu. Vrijeme prolazi. Oboje magistriraju, oboje postaju asistenti u nastavi. Nakon nekog vremena se vjenčavaju u gradskoj vijećnici. Na svadbenoj svečanosti nema mnogo ljudi. Atmosfera je intelektualna, ali Rose je pozvana i sama u međuvremenu udata. Njezin muž Mitch nije mogao doći, objašnjava ona. Otputovao je poslovno. Rose zamata Toni u svoj zagrljaj i uručuje dar. Srebrno prekrivalo za telefon. Ali pošto ode rano, Tonini kolege povjesničari i Vestovi muzikolozi pitaju ironično uzvijenih obrva tko li je za Boga ta. Rozina nazočnost međutim umirila je Toni. Iako je brak njenih roditelja bio katastrofa, brak sam po sebi za cijelo je nešto moguće i što više normalno ako se Rose toga prihvatila. Vest i Toni sele u veći stan, pa Vest kupuje spinet da se priključi lutnji. Sada ima odijelo i nekoliko kravata i nosi naočale. Toni kupuje mlinac za kavu, tavu za pečenje i knjigu Kuhati s veseljem, u kojoj traži ezoterične recepte. Peče tortu s lješnjacima, kupuje posudu i dugačke viljuške za fondi i metalne štapiće za šiš kebab. Prolazi još vremena. Toni razmišlja o djeci, ali ne naglas, jer Vesto nikad nije spomenuo. Na ulicama se sada odvijaju mirovni marševi, a na fakultetu zbrkani mirni prosvjedi. Vest donosi kući malo marihuane, oni puše zajedno. Zajedno se prepadaju zbog buke na ulici i više to ne rade. Njihova je ljubav blaga i diskretna. Da je to biljka, bila bi paprat, svjetlo zelena i perjasta i nježna. Da je glazbalo, flauta. Da je slika, bio bi to Monetov lopoč, jedan od onih pastelnih, s protočnom dubinom, s odrazima, s različitim padovima svjetla.
Ti si moj najbolji prijatelj, kaže Vest Toni i zaglađuje joj kosu s čela. Mnogo ti dugujem. Toni je ganuta njegovom zahvalnošću, ali i premlada da bi sprem nje bila sumnjičava. Nikad ne spominju Ziniju. Toni jer misli da će to uzrujati Vesta, a Vest jer misli da će to uzrujati Toni. Međutim, Zinija ne nestaje. Ona titra, postaje do duše sve bljeđa, ali još uvijek je tu, kao što nakon ugašane cigarete ostane u prostoriji plava maglica dima. Toni je može namirisati. Jedne večeri Zinija se pojavljuje na njihovim vratima. Kuca kao što svi kucaju, pa Toni otvara vrata. Možda neka mala skautkinja prodaje kekse ili je možda neki Jehovin svjedok. Kad vidi da je to Zinija, nijedno joj riječ ne pada na um. U ruci drži metalni štapić s nanizanim komadićima janjetine, rajčice i zelene paprike i na trenutak vidi sebe kako zariva taj štapić u Ziniju, tamo gdje bi se trebalo nalaziti srce, no ona to ne čini. Samo stoji otvorenih usta, a Zinija joj se smiješi i kaže: Toni srce, trebalo se zbilja namučiti da se vama uđe u trag. I smije se onim bijelim zubima. Mršavija je i još rafiniranija. Na sebi ima mini suknju, crni šal s crnim perlicama i dugim svilenim resama. Mreža se hula hopke i čizme s visokom petom i vezicama do koljena. Uđi, kaže Toni pokazujući štapićem. Janjeća krv kaplje na pod. Tko je, pita Vest iz dnevne sobe gdje svira na spinetu. On voli svirati dok Toni priprema večeru. To je jedan od njihovih malih rituala. Nitko, najradije bi rekla Toni. Pogrešna adresa, nema nikog. Najradije bi objema rukama odgurnula Ziniju i zalupila vratima. No, Zinija je već s ovu stranu praga. Vest, gospode Bože, kaže, ulazi u dnevnu sobu, pruža ruke prema njemu. Dugo se nismo vidjeli. Vest ne može vjerovati. Njegov je pogled iza naočala bez okvira, zgranuti pogled djeteta koje se opeklo. Zapanjeni pogled putnika među galaksijama. On ne ustaje, ne miče se s mjesta. Zinija uzima objema rukama njegovo uzdignuto lice i ljubi ga dva puta, u svaki obraz, zatim treći put u čelo. Rese njezine šala ga miluju, usta su mu u visini njenih grudi. Tako je dobro vidjeti stare prijatelje, kaže Zinija, ispuštajući suspregnuti dah. Na ovaj ili onaj način na kraju ispada da ona ostaje na večeri, jer tko su Toni i Vest da bi nešto zamjerili, a i što u ostalom? Nisu li upravo zahvaljujući Zininu bijegu njih dvoje zajedno? I nisu li upravo dirljivo sretni? Zinija im kaže da jesu. Njih dvoje su kao klinci, kaže, klinci koji su otišli na dugi piknik i na plaži prave kule od pijeska. Tako su mili. Silno joj je drago zbog toga, kaže. Onda uzdahne, što ima značiti da nju život nije tako mazio kao njih. No, s druge strane, ona nije bila u povlaštenom položaju kao oni. Živjela je na rubovima, gdje je mračno i surovo i gdje vlada oskudica. Morala se snalaziti. Gdje je bila? Tja, u Europi, kaže, uz kretnju rukom prema jednoj višoj, jednoj dubljoj kulturi. I Americi, gdje veliki maceni vode igru. I na Srednjem istoku. Zamahom ruke ona priziva pustinje, palme datulja, mistična znanja i šiš kebab bolji od bilo čega što se može ispeći u Toninoj majušnoj kanadskoj pečnici. Izbjegava kazati što je radila na svim tim mjestima. Razne stvari kaže. Smije se i kaže da ima kratko pamćenje. O novcu s kojim je zbrisala taktično ne kaže ništa, a Toni zaključuje da bi djelovalo uskogrudno kad bi sama načela tu temu. Zinija međutim kaže: O, tu je ona tvoja krasna lutnja, uvijek sam je voljela, kao da uopće ne pamti da je dotično glazbalo osobno kidnapirala. To kao da ni Vest ne pamti. Na Zininu molbu on svira nekoliko starih pjesama, doduše više ga toliko ne zanimaju narodne pjesme, kaže.
Sada se bavi interkulturalnim proučavanjem polifonog pjevanja. Bez pamćenja, bez pamćenja. Zar samo Toni išta pamti? Očito ne, odnosno Vest ne pamti, a Zinija pamti krajnje selektivno. Male aluzijice, diskretna podsjećanja, a onda joj lice poprima potišten izraz koji ima značiti. O da, njoj je žao, no žrtvovala je vlastitu sreću samo da bi Vest bio sretan. Njemu treba kućno ognjište, a ne nepraktična i nemirna lutalica poput Zinije. A Toni je prava pravcata mala domaćica. Nije li ova hrana baš lukava? Vest je tamo gdje pripada. Kao lončanica na pravom prozoru, ma vidi samo kako cvate. Vas dvoje ste tako sretni, šapće ona Toni žalobno isprekidanim glasom. Vest to čuje, kao što je bilo mišljeno. Gdje si ocijela, uljudno pita Toni, čime želi reći, kad ćeš konačno ustati? Ma znaš već, kaže Zinija i sliježe ramenima. Nigdje određeno. Ja živim od danas do sutra ili od gospe do gladi. Baš kao u stara vremena, sjećaš se Vest, sjećaš se naših gozbi. Sada jede čokoladni bombon iz kutije koju je Vest svojedobno donio kao iznenađenje za Toni. Često je donosi male darove, mala okajavanja onog dijela sebe kojoj nije u stanju dati. Zinija liže tamnu čokoladu s prstiju, jednog po jednog, i netrmica gleda Vesta kroz trepavice. Izvrsno, kaže naglašeno izražajnim tonom. Toni ne može vjerovati da sve ovo Vestu nije prozirno, sve to pusto umiljavanje i mađijanje, ali nije. On ima slijepu pjegu. Njegova je slijepa pjega to što Zinija nije sretna, ili pak njezino tijelo. Muškarci, razmišlja Toni s novostečenom gorčinom. To dvoje kanda ne razlikuju. Nekoliko dana nakon toga, Vest dolazi kući kasnije no obično. Izveo sam Ziniju na pivo, kaže on Toni. Izgleda pritom kao muškarac koji se ponaša krajnje pošteno, iako je u iskušenju da postupi suprotno. Njoj ide šugavo. Ona je vrlo ranjiva osoba. Ja sam zbog toga prilično zabrinut. Ranjiva. Gdje je Vest pokupio tu riječ? Zinija je ranjiva otprilike kao granitna stijena, misli Toni, ali to ne kaže na glas. Umjesto toga kaže nešto gotovo jednako pogrešno. Vjerojatno je treba novaca. Vest djeluje povrijeđeno. Zašto ti ona nije draga, pita. Nekoć ste bile tako dobre prijateljice. Znaš, ona je to uočila. Jako joj to teško pada. Zbog onoga što je učinila tebi, kaže Toni, eto zašto mi nije draga. Vest je unezvjeren. Što mi je učinila? Pita. On to stvarno ne zna. U roku od dok rekneš Ašov, precizno rečeno, za koji 2 tjedna, Zinija je preuzela Vesta. Jednako kao što bi preuzela bilo koju svoju svojinu, primjerice kovčeg zaboravljen na kolodvoru. Naprosto je zataknula Vesta pod pazuh i odšetala s njim. Naravno, njemu to tako ne izgleda. Samo Toni. Vestu to izgleda kao da izvodi spasilačku misiju, a tko je, molim lijepo, Toni da bi tomu odrekla privlačnost? Tebi se jako divim, kaže on Toni. Uvijek ćeš mi biti najbolji prijatelj. No, Ziniji sam potreban. Zašto si joj potreban? Kaže Toni tihim, svjetlim glasom. Ona pomišlja na samoubojstvo, kaže Vest. Jaka osoba si ti, Toni. Uvijek si to bila. Zinija je jaka kao bik, kaže Toni. Najobičnija gluma, kaže Vest. To sam uvijek znao. Ona je osoba s dubokim ožiljcima. S dubokim ožiljcima, misli Toni. Taj vokabular može biti samo Zinin. Vest je hipnotiziran. Ovo iz njegove glave govori Zinija. On nastavlja. Ona će se potpuno raspasti ako ja nešto ne poduzmem. Nešto znači da će Vest otići stanovati sa Zinijom. Tako će se prema Vestu Ziniji vratiti dio izgubljenog samopouzdanja. Toni dolazi da zarže od podrugljivog smijeha, no kako može.
Kao da i dalje vlada vlastitim razborom, Ves je najozbiljnije gleda i želi privoljeti da ga shvati i odriješi od grijeha i dade mu svoj blagoslov. No on je zombi. Za kuhinskim stolom on drži obje Tonine ruke. Ona ih izvlači, ustaje, odlazi u radnu sobu, zatvara vrata, zaokuplja se u potpunosti bitkom kod Waterloa. Kad je sve bilo gotovo, pobjednički su vojnici slavili. Pili su cijele noći i pekli meso, pobiječene konjice na metalnim prsnim štitnicima skinutima s mrtvaca, ostavivši ranjenike da jauču i vrište u pozadini. Pobjeda opija i čini neosjetljivim na tuđe patnje. Kako je to ona dobro izvela, razmišlja Toni. Kako nas je savršeno izvarala. U ratu spolova, koji ni izdaleka nije pravi rat, već nekakvo zbrkano natezanje u kojem ljudi svakog trena mijenjaju strane, Zinija je bila dvostruki agent. Odnosno čak ni to, jer Zinija nije radila za ovu ili onu stranu. Nije bila ni na čijoj strani osim na svojoj. Čak je moguće da su njene lakrdije, Toni danas ima dovoljno godina da to smatra lakrdijama, bile motivirane isključivo osobnim hirom, osobnim bizantinskim shvaćanjem užitka. Možda je lagala i mučila druge jer joj je to bilo zabavno. Doduše, u Toninu odnosu prema svemu tome ima i divljenja. Uza sve njezino neodobravanje, uza sav očaj, uza sve što je propatila, jedan dio nje želi navijati za Ziniju, ohrabrivati je što više, pretvoriti u sagu, sudjelovati u njezinoj smionosti, njezinu preziru prema gotovo svemu, njezinoj grabežljivosti i odbacivanju svih zakona, kao onda kad joj je majka na saonicama nestala na nizbrdici. Ne, ali do spoznaje je došla kasnije. U doba Vestova dezertiranja bila je devastirana. Devastirati, glagol, devastare, učiniti pustim, opustošiti, veoma poznat pojam u literaturi o ratu, razmišlja Toni u podrumu, gleda u pjeskarnik s Otonovom vojskom u rasulu i žvače još jedan klinčić. Nije htjela plakati, nije htjela tuliti. Slušala je kako Vest hoda po stanu na prstima kao u bolnici. Kad je čula da su se ulazne vrata zatvorila i šuljala se, zaključala ih dva puta i još stavila lanac. Onda je otišla u kupaonicu te zaključala i ta vrata. Hoteći ga baciti u zahod, skinula je vjenčani prsten. Jednostavni, zlatni, bez dijamanata. No ipak ga je odložila na policu u ormariću, kraj sredstva za dezinfekciju. Onda se složila na pot. Američki standard, pisalo je na školjki. Dradnac ikćerema. Bugarsko ulje za kožu. Nakon nekog vremena izišla je iz kupaonice jer je zvonio telefon. Stajala je i gledala u njega s onim srebrnim pokrivačem kao vjenčanim darom. Zvonio je i dalje. Podigla je slušalicu pa spustila. Ne postoji osoba s kojom bi htjela razgovarati. Otumarala je u kuhinju, ali ne postoji hrana koju bi htjela jesti. Nekoliko sati kasnije zatekla se kako otvara kutiju sa starim bočičnim ukrasima u kojoj je držala i očev njemački pištolj u crvenom papiru za zamatanje. Bili su tu čak i meci u limenki od pastila protiv kašlja. Ona nikad u životu nije pucala iz pištolja, no teoretski znala je kako se to radi. Trebaš se naspavati, rekla je sebi. Nije mogla podnijeti pomisao da bi spavala u svom oskvrnutom krevetu, pa je najposlije legla pod spinet u dnevnoj sobi. Padalo je na um da ga uništi, ali čime? Možda mesarskim nožem, no zaključila je da to može pričekati do jutra. Kad se probudila, bilo je podne i netko je lupao na vratima. Vjerojatno Vest nešto je zaboravio uzeti. Njegovo donje rublje više nije u ladici, kao ni uredno složene sokne koje je Toni oprala i svaki par uredno presavila. Otišao je s kovčegom. Toni je došla na vrata. Odlazi, rekla je. Pile, to sam ja, rekla je Roz izvana.
Otvori vrata, srce. Ja stvarno moram na klo, inače će ti čitav ulaz biti pod vodom. Toni nije željela pustiti Rozu unutra jer nije željela pustiti nikoga, no nije mogla tek tako otpraviti prijateljicu u mokračnoj neprilici. Skinula je stoga lanac, otključala brave i unutra se ugegala Roz, trudna s prvim djetetom. E, samo mi je to još trebalo u životu, rekla je potišteno. Tijelo veće za nekoliko brojeva. Vidi, ja jedem za petoro. Toni se nije nasmijala. Rozio je zavirila u lice i zagrlila je udebljalim rukama. Ah, srce, rekla je te s novostečenim znanjem i osobnim i političkim dometnula. Muškarci su prave svinje. Toni se lecnula ogorčena. Vest nije svinja, čak ni vanjštinom. Noj, to možda već da. Nije kriv Vest, htjela je kazati. Ona je kriva. Ja sam ga voljela, ali on mene nikad nije stvarno volio. On je bio okupirani teritoriji čitavo vrijeme. Ali ništa od svega toga nije izrekla, jer nije mogla govoriti. Nije mogla ni disati. Točnije, mogla je samo udisati zrak. Udisala je i udisala i naposljetku se začuo zvuk. Jauk, dugi jauk koji je trajao i trajao poput sirene u daljini. Zatim su navrle suze. Navrle kao kad popusti brana. Brana u njoj ne bi bila mogla popustiti da suze sve to vrijeme nisu bile tu. Golem, neosjetan pritisak. Suze su je slapimice tekle niz obraze. Lizala je usnice, kušala njihov okus. U srednjem vijeku se smatralo da nisu kadri plakati samo oni koji nemaju dušu. Znači, ona ima dušu. Nikakve utjehe od toga. Vratit će se, rekla je Rose. Znam da hoće. Što on njoj treba? Samo će gricnuti zalogajčić, a onda van s njim. Zibala je Toni naprijed natrag, naprijed natrag, najmajčinskije što je Toni ikad iskusila. Rose se preselila k njoj samo na kratko, dok se Toni ne vrati u normalu. Imala je domaćicu. Mići njen muž bio je opet negdje na putu, pa je mogla ostaviti kuću. Telefonirala je na fakultet, rekla da Toni ima anginu i otkazala njezina predavanja. Naručila je iz dućana namirnice i hranila Toni gotovom pilećom juhom, s rezancima, karamel pudingom, sendvičima s kokosovim maslacem i bananom, sokom od grejpfruta. Provjerena hrana za bebe. Natirala ju je da se često kupa u kadi i puštala joj umirujuću glazbu. Htjela je smjestiti Toni u svoju velebnu kuću, no Toni nije htjela odlaziti iz stana ni na sekundu. Što ako se Vest vrati? Nije znala što će se u tom slučaju dogoditi, no znala je da ona mora biti tu. Trebala joj je mogućnost izbora, zalupiti mu vrata pred nosom ili mu pasti u naručje. S druge strane, nije željela birati. Željela je i jedno i drugo. Telefonirao ti je, zar ne? Rekla je Toni, pošto je prošlo nekoliko dana ovakvog načina života i ona se osjećala manje opustošenom. Ah, rekla je Roz, znaš što je kazao? Kazao je da je zabrinut za tebe. Na neki način to je slatko. Toni tu nije vidjela ništa slatko. Vidjela je Ziniju kako ga nagovara i okreće nož još dublje u rani. Upravo je Roz predložila Toni da iseli iz stana i kupi kuću. Cijene su trenutačno super. Lovu za polog imaš, naprosto unovčiš 2-3 obveznice. Smatraj to investicijom, ok? U svakom slučaju, odavde se moraš odseliti. Komu još trebaju ružne uspomene, a? Povezala je Toni s pouzdanim posrednikom za nekretnine, vozila se s njom od kuće do kuće, pentrala se sva zapuhana gore dolje po stubištima, pomno razgledala sisteme grijanja, crvotočinu, strujne instalacije. Čuj, ovo tu je prava stvar, šapnula je jednog dana. Ponudi nisko i samo gledaj kako će reagirati. 2-3 popravka i moglo bi biti fantastično. Tvoja radna soba ide u toranj, samo odstraniš oplatu od imitacije drva i riješiš se linoleuma. Dolje je javor, pogledala sam. Pravo pravcato skriveno blago, vjeruj mi. Čim se makneš iz onog stana, sve će biti masu bolje.
u kupnji kuće ona je nalazila kudikamo više uzbuđenja nego sama Toni. Pronašla je i građevinskog poduzetnika s umjerenim cijenama, odredila boje za zidove. Čak i u najboljim vremenima Toni ne bi umjela takvo što sama izvesti. Pošto se uselila, zaista je krenulo na bolje. Kuća joj se sviđala, premda ne zbog razloga koji bi Rozu zvučali prihvatljivo. Roz je željela da ta kuća bude središte novoga, ljudima ispunjenog života kakav je ona predvidjela za Toni, no Toni je kuću doživljavala više kao samostan. Samostan za jednu osobu. Ne pripada ona zemlji odraslih, zemlji divova. Poput Opatice, zatvorila se u svoju kuću i izlazila jedino u dućan. I na posao, naravno. Posla je bilo i to mnogo. Radila je na fakultetu, kod kuće također. Radila je noću i preko vikenda. Susretala je sažalne poglede kolega. Po fakultetima se trač širi brzinom gripe, pa su svi znali za Vesta, ali njoj je to bilo svejedno. Preskakala je obroke, živjela na siru i krekerima. Angažirala je telefonski servis kako je nitko ne bi uznemiravao dok razmišlja. Nije se javljala na ulazno zvonce. Nije se zvonilo. U svojoj sobi u Tornjiću Toni radi do kasno u noć. Želi izbjeći odlazak u krevet i spavanje, a osobito sanjanje. Jedan joj se san svako malo ponavlja. Ona ima osjećaj da ju je taj san dugo čekao, čekao da ona u njega uđe i iznovice ulazi, ili da je san čekao da iznovice ulazi u nju. San se događa pod vodom. Na javi ona nije nikakav plivač. Nikad nije rado odlazila u vodu, nije voljela da joj postane hladno, nije voljela biti mokra. Dalje od kada njeno povjerenje ne ide, a sve u svemu milio je tuš. U tom snu, međutim, ona bez ikakva napora pliva u vodi zelenoj poput lišća, kroz koju sunčeva zraka šara po pješčanom dnu. Nikakvi mjehurići ne izlaze joj iz usta. Ona nema osjećaj da diše. Dolje se razmiču šarene ribe, munjevito poput ptica. Onda je tu nekakav rub, nekakva provalija. Kao niz brijeg, ona se pušta dolje, otiskuje se u dijagonali kroz sve veću tamu. Pjesak ispod nje raspršuje se poput snijega. Ribe su ovdje veće i opasnije, jarke ih boja, fosforescentne. Za svijetle i potamne, bljesnu i ugase se poput neonskih reklama, a oči i zubi svjetlucaju modrinom gorućeg plina, žutilom sumpora, rumenilom žeravice. Odjednom ona zna da se uopće ne nalazi u moru, već smanjena na najsičušniju mjeru u vlastitom mozgu. Evo njezinih neurona, dodiruje ih pucketavi elektricitet u trenucima dok ona misli o njima. Začuđeno gleda blješteće ribe, ta ona tu promatra elektrokemijski proces vlastitoga sna. U tom slučaju, što li ono tamo na mutnom bijelilu pijeska na dnu? Ganglija nije. Netko se od nje udaljava. Ona pliva brže, no za ludu, ona ostaje na mjestu, zlatna ribica što udara nosom o staklo akvarija. Do nje dopire riječ Kejvan, unatražni jezik snova. Ona otvara usta da bi viknula, no zrak kojim se izvodi vikanje ne postoji, pa nadire voda. Ona se budi dašćući i gušeći se, grla posve stisnuta, lica oblivena suzama. Otkako je bila počela plakati, kao da je nemoguće prestati. Danju ili u svjetlo dok može raditi, ona plač umije držati pod ključem. No spavanje je kobno. Kobno i neizbježno. Toni skida naočale i trlja oči. S ulice njezina soba sasvim sigurno djeluje kao svjetionik, kao zvijezda u mraku. Nešto toplo, veselo, sigurno. No tornjevi služe i u druge svrhe. S lijevoga bi prozora lijepo mogla izliti vrelo ulje, usmrtiti bez greške svakoga pred ulaznim vratima. Primjerice Vesta ili Ziniju, Ziniju i Vesta. Previše ona mozga o njima i njihovim isprepletenim tijelima. Bolje bi bilo krenuti u akciju. Razmišlja da se uputi u njihov stan.
Zna gdje stanuju, nije bilo teško otkriti, vest je u sveučilišnom telefonskom imeniku. I suoči se sa Zinijom. A što bi joj kazala? Vrati ga. Zinija bi se samo nasmijala. On je slobodno biće, rekla bi. Nije više dijete, može birati po vlastitoj volji. Ili nešto u tom smislu. A kad bi se i nacrtala na Zinijinu pragu, pa on je cvilila i moljakala i preklinjala, ne bi li to bilo upravo ono što Zinija želi? Sjeća se jednog njihova razgovora u prvim danima, dok su još pile kavu u Kristiju i Zinija je bila tolika prijateljice. Što bi najradije da prema tebi osjećaju, rekla je Zinija, ljudi oko tebe? Ljubav, poštovanje ili strah? Poštovanje, rekla je Toni. Ne, ljubav. Ja ne, rekla je Zinija, ja bih odabrala strah. Zašto, rekla je Toni? Djelotvorniji je, rekla je Zinija. Jedino je strah djelotvoren. Toni se sjeća da ju je taj odgovor impresionirao. No nije Zinija ukrala Vesta s pomoću straha. Nije to bilo pokazivanje snage. Naprotiv, pokazana je slabost. Posljednje oružje. Po revolver može otići u svakom trenutku.